Dakle, mi ono, cestom dole. To je ona stekla, prošle, ono, kad su bili, kad je Dragec posao minus 2, koliko su posao, kako su? Plus 2,7. Evo, a vi ste si podstavu stavili, jel? Iako kad mi spustimo se dole pa uđemo tam gdje sunca nema... Biće, dobro će doći. Če, mogli bi polako krenuti? Mogli bi, da, da, imam. Koliko je sati uopće? Dan nam je. Pol četiri. Evo, pogledaj kako je, evo ovo je fenomen, to je ta slikica, vidi je. Znaš šta, imaš osjećaj kao da si na krovu svijeta.